Sutra je na rasporedu 30. ujedno i posljednje kolo Međužupanijske nogometne lige Slavonije i Baranje. Početak svih 8 utakmica zakazan je u 17 sati i 30 minuta, a sastaju se Mladost Antin Željezničar, Bobota Agrar Zrinski, Vihor Našk, Graničar Županja Jadran, Vutek Sloga Darda, Sloga Hajduk, Graničar Brodski Varoš Slavonac i Čepin Šokadija. Završnica natjecanja lišena je bilo kakve neizvjesnosti. Čepin je davno prije osigurao naslov prvaka i trećoligaški status, a zna se i to da ovo društvo napuštaju Antinska Mladost i Graničar iz Brodskog Varoša. Ne zna se međutim tko će biti novi članovi Međužupanijske nogometne lige Slavonije i Baranje. Znaće se po završetku kvalifikacija u kojima sudjeluje i Otok, prvak prve županijske nogometne lige Vukovarsko-srijemske. Otočani će plasman u viši rang potražiti preko Sikirevaca, prvaka Brodsko-posavske županije. Prva utakmica na rasporedu je sutra u Otoku, početak joj je zakazan u 18 sati, a uzvratni sikirevački ogled bit će odigran u četvrtak 15. lipnja.